Sva se djeca rađaju s ravnim stopalima. U sljedećih nekoliko godina razvit će im se sustav stopala i uzdignuti svod. No što kada sve ne ide po planu? Jedna od sve češćih pojava kod male djece je spušteno stopalo ili, popularno rečeno, platfus. Iako se roditelji često i lako zabrinu, kod ove pojave treba biti oprezan i ne žuriti s dijagnozom. Prvi pregled se obavlja obično sa 6 tjedana. Tad se napravi ultrazvuk kukova, pogleda se kralježnica djeteta, pogledaju se pokretljivost vrata i tako dalje. Negdje kad dijete prohoda je druga kontrola, ukoliko je na ovoj prvoj kontroli su nalazi bili uredni. Tada se gleda kako se stopalo ponaša u opterećenju, kako dijete hoda, da li previše rotira noge i tako dalje. U toj dobi ja još uvijek ne volim djeci indicirati nošenje nekih ortopedskih uložaka, jer to nije potrebno. To su mala djeca koja više sjede i se smucaju po podu nego što nešto ozbiljnije trče ili hodaju. Ovo je Mak, ima 3 godine i došao je na pregled zbog spuštenih stopala. Prema riječima doktora Markovca, upravo je sada vrijeme za postavljanje dijagnoze. Kod Maka postoji taj treći stupanj spuštenih stopala, koji je karakteriziran sa nagibom petne kosti i odraz njegovog stopala u ogledalu je otprilike negdje između ove i ove situacije. Ono što treba uvijek roditeljima reći je da taj ortopedski uložak koji dijete nosi ne služi tome da bi se stopalo preformiralo, jer nažalost to ortopedski uložak ne može učiniti. Stopalo je sastavljeno od puno kostiju i zglobova, i odnosi među tim kostima i zglobovima važno je da budu što bliži fiziološkima. Kako se ovdje radi o jednom poremećaju tih odnosa, onda taj uložak služi zapravo da bi se poboljšao odnos i funkcioniranje tih zglobova, da bi se smanjila nekakva asimetrična naprezanja, da bi dijete lakše hodalo i jednostavno da se pričeka pozitivan učinak rasta. Tako će se Makovo stopalo razvijati sve do 6. godine života. Rast je taj koji formira stopalo, a kako će ga formirati pitanje je genetske šifre. Uskoro će Mak dobiti ortopedske uloške i treba će raditi vježbice za stopala koje će mu pomoći. No doktor Markovac napominje. Vježbice su dobre. Njihova uloga je da se ojača muskulatura. Ja to često puta roditeljima napišem te vježbice. Isto tako uz napomenu, nemojte kod kuće zbog vježbanja izazivati duševne boli. To nije potrebno. I te vježbe isto tako nemaju tako veliki značaj da bi se opravdavalo, ne znam, da dijete 3 puta dnevno to vježba, to kroz igru radite. Kao i sve ostalo, dijete će ih tako najbolje usvojiti, a samim time i primjenjivati. Vama savjetujemo strpljenje i još puno malih, veselih koraka.